Dobrodošli na moj astrološki YouTube kanal. Saznajte više o astrovojvodini i videozapisima koje dijelim na mom kanalu. Pretplatite se da vidite sve moje nove videozapise. Ako vam se sviđa neki videozapis, možete ga lajkovati. Naručite godišnji horoskop za godinu dana. Astrolog, prognostičar, Branko Životin, vrlo precizno ćete dobiti sve one odgovore i smjernice koje će biti povoljne po vama, a donijeti vam uspjeh tijekom godine, kao što su brak i partnerstvo, zapošljavanje, profesija, uspjeh i status, ekonomska situacija, studije, putovanja, odnosi u kući, opasnosti, zdravlje i bolest, prijateljstva i društveni život, ograničenja, neprijateljstva i skrivene stvari. Cijena godišnje karte 200 eura. Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Ilahi, إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. وما لي حيلة إلا رجاء وعفوك إن عفوا وعفوك إن عفوا وحسن ظني. فكم من زلة لي في البرايا فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومني. يظن الناس بي خيرا يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني.
tko je anđeo čuvar i što želi od osobe. Anđeli koji pomažu ljudima su anđeli čuvari. Oni su glasnici neba, prenose čovjeku volju Božju. Bog s ljudima ne komunicira izravno, već preko svojih glasnika, koji su usko povezani sa svijetom ljudi, a zapravo su dio čovječanstva. Čovjek živi na zemlji, ali nisu sve komponente čovjekove suštine ovdje. Neki dio naše duhovne suštine živi u suptilnom duhovnom svijetu, ovaj dio je anđeo čuvar te osobe. Anđeo čuvar je nastavak osobe u duhovnom svijetu. Govorimo o supružniku, moja srodna duša, govorimo o svojim prijateljima i partnerima, on me upotpunjuje, ima nešto što meni nedostaje. Isto je i s anđelima. One nas upotpunjuju, daju nam nešto što je teško dobiti u ovozemaljskom svijetu bez pomoći sa strane. Živeći na zemlji, čovjek mora cijeniti materijalna bogatstva, raditi na njihovom stvaranju i brinuti se za svoje zdravlje. Ali čovjekov život neće biti skladan ako se ne brine za dobrobit svoje duše. Anđeo čuvar nam pomaže održati ravnotežu između duhovnog i materijalnog, pomaže nam upravljati životnim resursima kroz duhovne napore. Iako anđeo čuvar živi u sasvim drugom svijetu, ne u dimenziji u kojoj živi zemaljska osoba, on je čvrsto povezan s osobom, predstavlja jedno biće s njom. O svom anđelu čuvaru možete razmišljati kao o odvojenom entitetu od vas ako se zbog toga osjećate ugodnije. Ali ako želite znati istinu, znajte da ste vaš anđeo čuvar i vi jedno. Anđeli čuvari ljudi žive svi zajedno, u određenom jednom svijetu, možda na nekom planetu, u jednom dijelu svemira. Baš kao i čovječanstvo, ujedinjuje ih zajednički prostor za život. Mnogo sam puta čuo radosne uzvike svog anđela čuvara. Uskoro ćemo prijeći na novu razinu, prešao si na novu razinu i naš život je postao bolji. Anđeo ovisi o osobi. Čovjek je učinio hrabro djelo i njegov anđeo je postao jači. Čovjek je odolio iskušenju i njegov anđeo je postao stabilniji. U materijalnom zemaljskom svijetu trebamo zdravo fizičko tijelo, novac i druge materijalne vrijednosti, ali u duhovnom svijetu trebamo druge kvalitete. Osoba radi na stvaranju tih duhovnih bogatstava dok je na zemlji, da bi kasnije, nakon fizičke smrti, bila prilagođena životu u nebeskom prebivalištu. Duhovne osobine i pomoć anđela čuvara vrlo su korisne za uspješan zemaljski život, ali će nam biti korisne kasnije, nakon zemaljskog života. Dugogodišnjim komuniciranjem s anđelima postalo mi je jasno da njihova dobrobit ovisi o našem uspjehu. Činilo bi se čudno. Čovjek misli o anđelima kao potpuno nesebičnim bićima. Međutim, prema zakonu održanja energije, ako se energija predaje, mora se obnoviti. Anđeli, pomažući nam, troše energiju. Briga za dobrobit osobe za njih je posao, možda ne uvijek težak i dugotrajan, ali posao. Iako se to učini uspješno, ako osoba osjeti gdje ga anđel upućuje, dobiva nagradu, prijelaz na višu razinu u duhovnom svijetu. Naručite godišnji horoskop za godinu dana. Astrolog, prognostičar, Branko Životin, vrlo precizno ćete dobiti sve one odgovore i smjernice koje će biti povoljne po vama, a donijeti vam uspjeh tijekom godine, kao što su brak i partnerstvo, zapošljavanje, profesija, uspjeh i status, ekonomska situacija, studije, putovanja, odnosi u kući, opasnosti, zdravlje i bolest, prijateljstva i društveni život, ograničenja, neprijateljstva i skrivene stvari. Cijena godišnje karte 200 eura. Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Budući da su osoba i njen anđeo čuvar jedno, u stvarnosti plodno surađujući s anđelom,
mi sami prelazimo na višu razinu u duhovnom svijetu. Anđeo ne kaže ja, on kaže mi, misleći na sebe, osobu i, eventualno, druge anđele ili druga bića povezana duhovnim nitima sa njim samim ili sa svojim štićenikom. Prelazeći na novu razinu u duhovnom razvoju, doprinosimo duhovnom napretku kako našeg anđela čuvara, tako i drugih predstavnika različitih oblika života povezanih s njim i s nama. Tu novu razinu možemo vidjeti u svojim snovima, osjetiti unutarnje promjene i zahvaljujući tom prijelazu postati mudriji, poboljšati svoj zemaljski život. Odnosno, prijelaz na višu razinu duhovnog razvoja povećava našu slobodu izbora u zemaljskom životu, omogućuje nam da poboljšamo njegovu kvalitetu. Ako osoba shvati da treba postati bolja, otkriti nove kvalitete u sebi, razvijati se, mijenjati, raditi na sebi, tada joj je lakše čuti poticaje svog anđela čuvara. Ali kada je osoba zadovoljna sa svime, smatra sebe idealnom, koja je dosegla najviše visine u svom razvoju, ne želi ništa promijeniti u svom karakteru, tada je njegovom anđelu teško raditi s njim. Anđeo čuvar je zainteresiran da osoba postane bolja, a nespremnost osobe da postane bolja čini je gluhom na glas nebeskog mentora. Anđeo čuvar pokušava iznutra promijeniti osobu i time pomaže osobi da postigne više rezultate u svojim zemaljskim aktivnostima. Priroda događaja u životu čovjeka određena je njegovim unutarnjim stanjem, njegovim odnosom prema životu, prema sebi, prema ljudima, njegovim mislima, željama. Čovjek ponekad pomisli, ne mogu to učiniti, ne mogu to učiniti, ne mogu to učiniti. Naravno da ne može ako tako razmišlja. Anđeo čuvar inspirira osobu s drugačijim, pozitivnim stavom, možeš, naučit ćeš, dano. Ako osoba shvati savjet anđela, tada postaje hrabriji, jači, otkriva nove sposobnosti u sebi i postiže veliki uspjeh u svojim aktivnostima. Anđeo čuvar mijenja nas iznutra, ali rezultat toga vidimo u dobrim promjenama u našem vanjskom životu. Ako se osoba nađe u situaciji opasnoj po život, kada nema vremena za razmišljanje i oklijevanje, kada djelić sekunde kašnjenja može koštati života, anđeo čuvar može osobu potpuno podrediti sebi i izvršiti potrebne manipulacije za nju. Na primjer, osoba vozi automobil, iznenada se dogodi hitan slučaj i ruke te osobe okreću volan na takav način da izbjegnu sudar. Zatim se osoba dugo čudi kako je to mogla učiniti, jer nije imala ni sekunde da analizira situaciju i odabere najgurniju putanju kretanja. Da, ovo je pravo čudo koje je stvorio anđeo čuvar, a dogodilo se zahvaljujući potpunoj kontroli anđela nad čovjekom u opasnom trenutku njegova života. Ako je za volanom bila osoba koja nije bila usklađena sa svojim anđelom, koja nije željela postati bolja, tada ga anđeo ne bi uspio izvući iz opasne situacije bez ozljeda. Vozač koji nije usklađen sa svojim anđelom i zapadne u hitnu situaciju može se izvući iz nesreće s ozljedama ili čak umrijeti. Anđeli imaju bezbroj načina da pomognu čovjeku. Od najpoznatije intuitivne do potpune kontrole nad ljudskim djelovanjem u trenucima po život opasnih situacija. Iako je anđeo čuvar uvijek svjestan što se s osobom događa i uvijek je spreman pružiti podršku, ipak ne sudjeluje u našim životima svake minute. Anđeo samo postavlja smjer kretanja i pomaže osobi u najtežim fazama puta. Ako anđeo vidi da se osoba nosi sa svojim zadacima bez njegove pomoći, onda jednostavno promatra svog štićenika. Branko Životin, astrolog, prognozer sa 40 godina radnog iskustva. Možete naručiti neku od astroloških analiza koje vrši. Izrada horoskopa sa prognozima, cijena je 200 eura. Kako poslati novac iz inozemstva? Uplate možete izvršiti na sljedeći način, putem međunarodne platne transakcije i to preko Western Uniona, MoneyGram, RIA,
adresira se na Branko Životin, Srbija. Kada uplatite novac, pošaljite na email zivotin@astrovojvodina.com. Sljedeće podatke. Kontrolni broj transfera. Koje je međunarodna platna transakcija. Ime i prezime pošiljaoca. Država i grad iz koje je izvršeno slanje novca. Iznos koji ste poslali. Odgovor da sam novac preuzeo dajem istog dana u roku od 8 sati, kad je izvršena uplata. Astrološku analizu dobivate u roku 7 dana na onaj email koji ste poslali kontrolni broj uplate i podatke. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astro Vojvodina. S štovanjem. Astrolog, prognozer. Branko Životin.